Ja sam Saša Joković i pokazat ću vam kako se ispravno nanose konture na licu. Konturiranje je zapravo jedna tehnika koja je kod nas šminkera poznata od uvijek, ali je u zadnjih jedno par godina postala ultra poznata zbog klana Kardashian. Uglavnom konturiramo dijelove lica koje želimo sakriti, to jest sa konturama napravimo sjene koje nam daju iluziju, recimo jagodica, iluziju ljepšeg nosa, iluziju recimo savršenijih kontura lica. Sad ću vam pokazati kako to možemo napraviti. Znači, dijelove lica koje ćemo konturirati, to jest koje ćemo zatamniti, su sljedeći. Dijelovi ispod jagodice, znači ovi ovdje. Dijelovi uz kosu, uz čelo i vrh brade. Kada biramo puder za konturiranje, dobro je da nije ni prenaranđast niti pretaman. Znači da ima neku recimo sivkastu nijansu, sivkasto neutralnu nijansu recimo kao što je to ovo ovdje. Zbog toga što je na taj način najlakše imitirati prirodne sjene na licu. Sada ću vam pokazati kako ćemo to dobiti na našem modelu. Znači lagano krećemo od sredine uha prema recimo 1/3 lica. Uvijek je bitno kada to radimo da su te sjene vrlo nježne. Uvijek idemo od sredine uha lagano prema ustima, zatim područje uz kosu, to jest na slijepočnicama. I jako je bitno kod konturiranja da puder dobro unesemo u sami korijen kose. Koliko ćemo konturirati ovaj ovdje dio i ovaj ovdje dio ovisi o licu. Ako imamo dulje lice, tada ćemo nanijeti više tamnije sjene na čelo i na bradu. Te konture moraju biti vrlo nježne, dobro razblendane i naravno ne prejake i pretamne. Kod konturiranja jako je bitno da imamo četkicu koja nije ni premala niti prevelika. Evo recimo, ovo je neka četkica koja je meni idealna za konturiranje. Ona je već odrezana na način koji zapravo odgovara samom smjeru konturiranja, tako da nam je automatski lakše. Nije dobro koristiti četkice koje su premale, a isto tako koje su prevelike, zbog toga što onda te konture nanosimo na jedno veće područje lica, a ovako idealno sa ovakvom četkicom nanosimo točno na ono područje gdje želimo nanijeti. Također još jedna stvar kod konturiranja, bronzeri ne služe za konturiranje, većinom zbog toga što imaju prenaranđasti pigment i zato su puno bolji posebni puderi za konturiranje, a bronzeri su isključivo dobri za taj nekakav izgled osunčanog tena.